Poštovani gledatelji, dobar dan i lijepi pozdrav iz poprilično hladnog Talina, ovdje sa njihovog, odnosno estonskog nacionalnog stadiona Lekok Arene. Vjerujem da znate, pred našom nogometnom reprezentacijom novi nastup nakon one kvalifikacijske utakmice protiv Ukrajine igrane u petak u Maksimiru. Ovoga je puta slučaj da se igra prijateljski dvoboj, pripremni dvoboj, kako vam je draži naziv, u kojemu nas čekaju Estonci. Estonska reprezentacija, inače u ovom trenutku po onom FIFA-inom rankingu na 119. mjestu, Estonci se smjestili taman između Nikaragve i Surinama. Samo 10 UEFA-inih reprezentacija je lošije rangirano od njih u ovom trenutku po tom FIFA-inom rankingu, što vam odmah govori da jasno nije riječ o protivniku iz nekakvog prvog razreda europskog nogometa, nije riječ o protivniku top kvalitete, ali u svakom slučaju za prijateljske dvoboje, kažu u našem taboru, dobro došla utakmica, protivnik snage, onako po njihovom mišljenju u ovom trenutku po mjeri da bi naš izbornik Ante Čačić u ovom jednom miješanom, promijenjenom sastavu u kojem je naša reprezentacija došla u Talin, odradio, odigrao jednu utakmicu, dobio neke odgovore na pitanja koja si on postavlja uoči ovog dvoboja. Evo upravo stižu naši estonski reprezentativci predvođeni sa jakim sudačkim imenom. Glavni sudac ove utakmice, Englez Mark Klatenburg, jedan od najboljih sudaca na svijetu u ovom trenutku, iako posljednjih mjeseci, odnosno posljednja dva mjeseca, više nekako čuveni u prvom planu po činjenici da je odlučio raskrstiti ili zamrznuti svoj ugovor sa engleskim nogometnim sa engleskom nogometnom sudačkom organizacijom i otići za, kažu, velike novce u Saudijsku Arabiju, gdje je postao također šef, gdje je postao šef sudaca i gdje će pokušati jasno kroz svoje znanje i ugled neke stvari popraviti u tom smislu, u tom dijelu svijeta. Ali o tom potom, nešto možda više i detaljnije o Klatenburgu i njegovim stvarima kasnije. Hrvatska reprezentacija, estonska reprezentacija su na mjestu i vrijeme je sada jasno za nacionalne himne Estonije i Hrvatske. Čuli smo lijepu našu, a vrijeme je sada za estonsku himnu Moja domovino, moja sreća i radost. Ja juče izvestio jednom dodatno svečanom trenutku ovdje za domaćine zbor estonskog sveučilišta. Thank you.
Eto, čuli smo i nacionalne himne, jedna dodatna zanimljivost, da se tako izrazim, za ovaj dvoboj, činjenica da je ovo već osmi susret između Hrvatske i Estonije, od toga treća prijateljska utakmica i peto gostovanje naših u Talinu. S obzirom jasno da je i Hrvatska, da su i Hrvatska i Estonija na početku 90-ih izborile svoju neovisnost, jasno da je to popriličan broj međusobnih utakmica, ali jedan dio je jasno pod slučajnosti. Tri puta smo bili u kvalifikacijama, pa eto, zahvaljujući i ždrijebu se nešto od toga dogodilo. Estonija svakako našem nogometu je i ostaće uvijek u lijepom sjećanju, s obzirom da prvi međusobni dvoboj Hrvatske i Estonije je bio 1994. i to je bila prva službena, prva ona natjecateljska utakmica Hrvatske nogometne reprezentacije u kvalifikacijama za Evropsko prvenstvo 1996. u Engleskoj. Još malo je bilo svečanosti ovdje, s obzirom da je bilo nešto nagrada za domaće reprezentativce, ali evo i sastava domaćih, izbor njihovog trenera, novog trenera, Martin Rein je njihov nekadašnji reprezentativac, legenda estonske reprezentacije, odlučio se za ovaj sastav. Aksalu na golu, pa onda Teniste, Baranov, Klavan i Kalaste, u sredini Artyom Dimitrijev i Mec, na desnoj strani Tomet, lijevo će biti Luc, na ovoj poziciji polušpice njihova velika nada s brojem 9, Matijas Kajt, i u samom vrhu napada s brojem 8, Henry Anier. Izbornik estonske reprezentacije, Martin Rehm, čovjek koji ima najviše nastupa za njihovu reprezentaciju u povijesti. Ako tome dodamo da su njegova dva pomoćnika, najbolji njihov strelac u povijesti, Ander Soper, te njihov legendarni vratar Mart Pom, vrlo slična situacija, da se tako izrazim, u ovom trenutku za Estonce, kao ono kad su recimo na klupi hrvatske reprezentacije bili zajedno Slaven Bilić, Aljoša Asanović i Robert Prosinečki. Vidjet ćemo, vjerujem, vrlo skoro i sastav naše reprezentacije. Vjerujem da ste već negdje uhvatili podatak, čuli i vidjeli onu odluku Ante Čačića da krene sa trojicom igrača u obrambenom redu. Očekivano, jasno, Kalinić na golu, ta najuža obrambena trojka bi trebala biti trojka u sastavu Mitrović, Lešković i Vida, jedan jaki, snažni slavonski zid. Onda u sredini petorica ili četvorica, ovisi kako gledate, Ivan Perišić, Marko Pjaca, uz njih naravno još tu i Bradarić, Rogi Kovačić, te napadački tandem u ovoj utakmici Duje Čop i Andrej Kramarić. Ovdje je ostala samo jedna mala dilema. Dilemu rješavamo u ovom trenutku, jer vidim dolje da je zaista Marko Rog otišao na desnu stranu, tako da će to najviše izgledati zapravo kao 3-4-3, jer Rog će biti na desnom boku, Perišić na lijevom. Naprijed idu onako u jednim širim pozicijama, više prema bočnoj, desnoj i lijevoj strani, Duje Čop i Marko Pjaca, te Andrej Kramarić, koji jasno može odigrati i tu poziciju najisturenijeg napadača, te nazovimo ga devetke, špica, kako god hoćete, a može se malo vratiti onako u pozadini i djelovati iz drugog plana, gdje najčešće i igra za svoj Hoffenheim. Puno jasno promjena, ali to je bilo i očekivano, to je Čačić i najavljivao, ovo igranje u toj nekoj formaciji, jer je to sad 3-5-2 ili 3-4-3, gotovo da je sve jedno, može biti iznenađenje, ali zašto i ne? Tomu ove utakmice i služe, ovakvim situacijama, ovakvim odlukama, da se proba odigrati nešto drugačije, da se isprobaju nekakve varijante, jer recimo ova varijanta sa igranjem trojicom u pozadini ima definitivno svojih zagovornika među onima koji prate našu reprezentaciju, koji prate nogomet, jer smatraju, kako jasno, stalno se spominje ta pozicija lijevog bočnog, je li Pivarić pravo rješenje ili nije, pa kao nemamo pravo klasičnog beka, zapravo možemo slobodno reći da ga i nemamo, barem ne one vrhunske klase, da bi onda igranje u ovakvom sustavu gdje bi Perišić zauzimao taj lijevi bok bilo pravo rješenje za našu reprezentaciju. Ali da vidimo sada prvi estonski napad, to je Luc, Luc zabija za rano vodstvo domaćih, evo na isteku prve minute, ovaj igrač sa brojem 17, Sim Luc, je definitivno iznenadio našu obranu, iznenadio našu reprezentaciju prednosti za Estoniju. Evo, svakako šokantnog početka za
naše tu jednostavno nisu naši posloženi definitivno na pravi način u ovom trenutku. Mitrović je izgubio jedan duel, on i Luc su bili zajedno na lopti, Lešković ne stiže na vrijeme zatvoriti iza njegovih leđa. Ovo je prošlo Kaliniću kroz noge, ali jasno kada ovako igrač izbije ispred njega jedan na jedan, teško se tu nešto može samog vratara kriviti. Loš, definitivno loš početak naših, ali ajmo ostati u nekakvom pozitivnom, optimističnom raspoloženju i reći da, odnosno gledati na to kao na nekakav dodatni izazov za naše mladiće ovdje u Talinu i nadati se da mogu definitivno odreagirati na pravi način, jer bez obzira na ove silne promjene, bez obzira na činjenicu da su tu samo Mitrović i Vida iz onog početnog sastava protiv Ukrajine na praktično gotovo cijelu jednu postavu koja nije ovdje u Talinu. Računamo i onu trojicu igrača sa tim famoznim predpozivima Ante Čačića za ovu akciju, a riječ je jasno o Pašaliću, Andrijaševiću i Leomcu. Onda možemo pričati o 12 još mogućih kandidata igrača koji su mogli biti u ovoj utakmici protiv Estonije, a od te 12-torice stvarno bi se mogla složiti jedna izuzetno, izuzetno jaka postava. I kažem, bez obzira na sve te probleme, na izostanke, na potpuno drugačiji izgled naše reprezentacije i dalje naši daleko, daleko kvalitetni i bolji nego li je to estonska reprezentacija, no u svakom slučaju, ako ćemo pričati o nekoj uigranosti, ona u ovom trenutku vjerojatno je na njihovoj strani. Sada je pogriješio tamo njihov desni bek teniste, Kovačić daje za Perišića, Kramarić traži loptu na drugoj strani, evo lopta je za Kramarića, Kramarić ide estonski vratar s gola, vratar Aksalu, Kramarić još uvijek ima vremena za pravu loptu i stiže tamo s brojem 15 reagirati pred estonskim golom njihov kapetan, njihov glavni najbolji igrač, njihova prva zvijezda Ragnar Klavan, stoper Liverpoola i suigrač našeg Dejana Lovrena. Bradarić i Kramarić u akciji. Još jednom. Kramarić pa Kovačić. Vida. Još jednom Kovačić, startao je na njega sleđa, estonski napadač Henry Anier, njihov trebao bi biti najiskoreniji igrač, a to u ovom trenutku znači da je on nekih 30 metara od svojeg gola. Još jednom Perišić. Perišić dribla teniste, ali stiže tamo Tomet u pomoć. I evo prvog udarca iz kuta za naše. Idu odmah naprijed jasno i Mitrović, i Lešković, i Vida, naša tri jaka, dobra skakača, ali u tom skakačkom dijelu dosta mogu napraviti i Perišić, pa i Čop. Kramarić je igrač koji će loptu ubaciti iz kuta. Kramarić došao je vidjeti ove lopte, ali nije to bio dovoljno jak udarac da bi baš onako super ozbiljno zaprijetio domaćem vrataru. Aksalu zasmetao je tamo dovoljno. Klavan vidi i on je omogućio da na pravi način punom snagom uđe u ovaj udarac. Dugo Aksalu čeka. I onda radi krivi potez. Rogu je dozvolio da uzme loptu, ali Rog nije pogodio Čopa. Prebacio ga je. Baranov je bio prvi na ovoj, na onoj prethodnoj lopti. Evo Roga u novoj akciji. Puni kapacitet Lecoq Arene je 9600 mjesta. Nije jasno ispunjena do kraja, ali opet na nekakve estonske prilike solidna posjeta, rekao bih. Evo sada Estonci sami prijete svojem vrataru. Sada je ovo Baranov igrao s loptom. Jer nogomet u Estoniji definitivno nije u prvom planu. Danas, primjerice, u dnevnom tisku više možete naći informacija o nekim drugim sportovima, primjerice o pripremama Kelly Sildaru, koja je estonska zvijezda takozvanih ekstremnih zimskih sportova, o njenim pripremama za zimske olimpijske igre iduće godine. Dosta
detaljno prate košarkaška zbivanja, jedan njihov mladi košarkaš sa svojim sveučilištem South Carolina dobro gura u March Madnessu preko Atlantika i takve stvari. Nogomet definitivno nije nekakvu veliku pozornost dobio ovaj dolazak hrvatske reprezentacije u Tallinn, mada oni novinari koji su bili jučer recimo na treningu kažu da su oni koji ipak prate nogometna zbivanja podosta razočarani činjenicom da Hrvatska nije jasno u najjačem sastavu. Naravno, najviše ih boli i najviše mi je žao što neće izbliza vidjeti našu prvu zvijezdu, Luku Modrića, a da kažu svi redom da i bez tih nominalno glavnih zvijezda i u ovom sastavu Hrvatska je reprezentacija iz svjetske elite i da se definitivno vesele ovoj današnjoj utakmici i da vide kako se njihovi mladići nose s takvom momčadi, ali i da vide majstore na djelu. Šop se brzo pridigao i oporavio nakon onog žestokog starta Artioma Dmitrijeva. Napominjem stalno da je on Artiom jer njegov stari brat Aleksandar je na klupi. Aleksandar je inače češće član prvih 11 nego li Artiom, ali i domaći izbornik je napravio par promjena. Vida je dugo ovo vukao, pa daje za Perišića. Perišić, Kramarić je tamo pored Klavana, ali još jednom taj stoperski tandem, Klavan i Baranov, uspijevaju to riješiti. Jedna dobra kombinacija. Klavan, stari i iskusni, a i bolji igrač u ovom trenutku, definitivno 31 godina. Baranov ima 24, jer Estonci se nadaju da je on baš pravi nasljednik Ragnara Klavana. Laste, pa jedan Kate za Tometa. Tomet prema Anijeru, ali Anijer je u zaleđu. Simon Bennett je pomoćnik na onoj daljoj strani, ovdje bliže nama Jake Collin, četvrti sudac je domaći predstavnik, odnosno to je sutkinja Relika Turi. Ponovno naši pokušavaju što brže i čim prije doći pred domaći kazneni prostor. Pjaca za Perišića. Pjaca pa Čop. Prošao je pokušaj duplog pasa između Pjace i Čopa, ali osim one prve akcije, Estonci nakon toga se definitivno nisu metnuli na terenu, bore se uopće sa mogućnošću zadržavanja posjeda lopte, naši s tim posjedom gospodare i pritišću Estonce maksimalno koliko mogu. Ali jasno i dalje je ona lijepa zaliha za domaće, onaj pogodak sa isteka prve minute kojega je zabio Sim Lutz. Inače, to je Lutzu drugi pogodak u 29. nastupu za estonsku reprezentaciju. I on je jedan od tih, ja nazovimo ga, novih igrača u prvih 11. Ako usporedimo njihov sastav sa one kvalifikacijske utakmice, oni su svoj dvoboj odradili u subotu, gostovanje na Cipru završilo je 0-0. Utakmicu u kojoj su oni bili bolji protivnik i zaslužili više od samo jednog boda. U odnosu na taj susret, domaći izbornik Reim napravio je 5 promjena u početnom sastavu. Trojka naprijed, Lutz, Tomet i Anijer, sve su to novi igrači u prvih 11, novi je, već sam rekao ranije, i Artiom Dmitrijev, također igrač koji igra na mjestu lijevog branića, Kalaste. On je uskočio u početnu postavu kod Estonaca, a petorka Kruglov, Aleksandar Dmitrijev, Zenjov, Ojama i Konstantin Vasiljev su završili na klupi. Za naše, rekao bih, posebno dobro da je taj Konstantin Vasiljev za sada na klupi, jer koliko god je Klavan, jasno i zbog svog iskustva, ali i kluba, pa time i renomea, nekakva prva zvijezda Estonaca, u ovom trenutku taj Vasiljev je vjerojatno njihov najraspoloženiji igrač, igrač u najboljoj formi, jer igra sjajno ove sezone u poljskom prvenstvu. Prvi strijelac, najbolji igrač prvenstva, igra i za vodeću momčad Poljske lige. Klavan. Stigao je teniste do ove lopte, ili pak na kraju nije. Ovo ćemo vrlo često vidjeti kod Estonaca u trenucima kada oni imaju posjed lopte, kada se protivnik malo povuče i dozvoli njima da krenu izgradnju akcije. Klavan, iako je stoper, se dosta lako uživi u ulogu nekakvog playmakera i začetnika estonskih akcija.
Evo sada ponovno lijepe kombinacije naših, šteta da ova lopta za Perišića nije igra išla još malo naprijed, pa onda on ne uspijeva pronaći Pjacu. I ponovno sami sebi zagorčavaju život Estonci. Mladi Matijas Kejt je pogriješio. Kejt samo 18 godina, član Fulhama, s tim da još nema nastup za prvu Fulhamovu momčad, već je prvo igrao za onu momčad do 19, sada za momčad do 23 godine. Kramarić još jednom iz kuta. Kramarić prema Leškoviću, ipak prije Leškovića s brojem 19, to je taj Ken Kalaste, lijevi branić Estonaca, još jedan koji igra u Poljskoj ligi, njegov klub je Korona Kielce. S druge strane će to Rog ubaciti. Rog prvoj vratnici čop, pa nitko da odigra s tom loptom. Kovačić sada mora paziti. Dobro je miran, koncentriran Mateo Kovačić, gura prema čopu, ali preambiciozno, preteško, kada je to lopta za domaćeg vratara. Nakon tog remija na Cipru od 0-0, Estonci u ovom trenutku imaju 4 osvojena boda u svojoj skupini. Prije boda na Cipru, puni plijen, sva 3 boda uzeli su pobjedivši kod kuće Gibraltar sa 4-0. U prvoj utakmici BiH ih je pobjedila 5-0, kod Belgijaca su baš gadno nastradali, Belgija slavila 8-1. Dosta dobar dojam su ostavili i protiv grčke reprezentacije. Grci u toj utakmici slavili 2-0, ali oba pogotka su došla iz prekida, gdje su obje situacije dosta loše i naivno Estonci reagirali. I kažem, tih 0-0 sada na Cipru kao nekakva naznaka i dokaz da pod vodstvom Martina Reima, njemu je ovo danas 7. utakmica na mjestu izbornika Estonije, da ostvaruju nekakav napredak koji nije vidljiv u ovoj akciji, jer ovaj pokušaj Kalastea da odigra na strijelca Luca je završio s autom za naše. Radarić. Vida ponovno vuče prema naprijed. Vida i dalje Domagoj Vida, skroz do kaznenog prostora je došao. Onda lopta za Perišića, možda malo premekana, ipak Perišić iđa sa osloptom, Pjaca, Pjaca. Brani Aksalu. Dodatan problem je činjenica da je Perišić tamo ostao ležati sa dosta bolnom grimasom. Klatebur se zanima tamo za njegovo zdravlje. Da vidimo, mislim da je ovdje Perišić nastrada u trenutku, da, kad je izašao sa travnjaka, kada je došao tamo na onaj tvrdi betonski dio. Jasno, kad su to čepovi osjetili da je došlo do proklizavanja, na srećom sve u redu za našeg kapetana. 30. kapetan, inače, u povijesti hrvatske reprezentacije. Velika čast, svakako i baš tako kao veliku čast je doživio Ivan Perišić. Kaže, jučer nitko ponosniji od njega u ovom trenutku. A isto tako kaže da je silno tužan i razočaran bio u petak kada nije mogao igrati protiv Ukrajine. Napominjem, jasno još jednom, Perišić protiv Ukrajinaca nije igrao zbog žutih kartona, zbog suspenzije, a na neki način sa ovom današnjom utakmicom koja ima ulogu hrvatskog kapetana, to možemo gledati kao jednu određenu kulminaciju jednog dvogodišnjeg razdoblja u kojem se Perišić definitivno i svaka čast drugima, ali nametnuo kao najbolji, ako hoćete, najkonstantniji, najkonkretniji igrač naše izabrane vrste. Evo još jedne opcije koju stalno ili vrlo često igraju Estonci pod Reimovim vodstvom. Ovo spuštanje igrača s brojem 18 Meca između dvojice stopera kao svojevrsnog libera od kojeg onda kreću akcije Estonaca, ali naši vidite da su dobro pripremljeni na tu opciju. Čim se Mec vratio u pozadinu, čim se je spustio da bude ta dodatna ili prva opcija za izgradnju napada, odmah je krenuo pressing naših, pritiskanje, zato su i dobili loptu, zato ponovno imaju mogućnost zaprijetiti Aksalu. Perišić. Perišić, još jedan dribling, Perišić, pak bez pravog udarca na kraju.
Čuli ste sada i po ovoj reakciji prilikom ispucavanja Mikela Aksalua na ovoj južnoj tribini Lekok Arene. Su smješteni oni najvatreni, najvjerniji estonski navijači. Kažu da nekih 800 članova službeno registriranih imaju estonski nogometni navijači. Na drugoj strani, sjeverna tribina je predviđena uvijek ovdje u Talinu za gostujuće navijače. Na njoj u ovom trenutku ima nekih 30 hrvatskih navijača. Požega, Paklarevo, Slatina i Jaska. To su natpisi na zastavama koje su pristigle ovdje u Talinu. Čop još jednom nastradao. U prvom slučaju pokupio ga je Dmitrijev, sada ga je pokupio Mec. Radarić na Kramariću, ponovno jedna reakcija Klavana. Klavan koji dosta igra u zadnje vrijeme za Liverpool. Jednim dijelom zbog svoje kvalitete, a drugim zbog činjenice da je naš Lovren imao problema sa ozljedama, pa su Klavan i Matip najčešće u zadnje vrijeme bili izbori na tim stoperskim pozicijama za Jurgena Kloppa. Velika borbenost Perišića i na kraju nagrađen sa ovom loptom. Kovačić širi našu igru prema Rogu, Rog protiv Kalastea. Igra se dalje. Pjesak domaćih navijača za njihovog branića. Radarić malo neoprezan, evo nove mogućnosti Estoncima za kontranapad, ali Anier predugo čeka, stiže reagirati Kovačić. Kramarić. Radarić ima dobar udarac, ali nije nam to, nažalost, Filip pokazao u ovoj situaciji. Ova utakmica sigurno da se može usporediti sa onom posljednjom prijateljskom koju su naši odigrali na europskom klubu, gostovanje kod Sjeverne Irske u Belfastu. Tada su naši slavili sa 3-0. Sedmorica igrača iz te početne postave su ovdje u Talinu. Kalinić, Mitrović, Vida, Bradarić, Rog i još Kramarić i Čop. Da vidimo Estonce, Tomet ima prolaza, stigao reagirati Marko Rog. Požure malo Klatenburg Kalastea. Opet dosta dugo treba dok loptu vrati u igru. Mitrović gura na leđa i to je prekršaj za naše. Vrlo lijepo pjaca, krasno primanje. Kovačić. Kovačić u prazno, jer Čop je već krenuo prema naprijed. Sporazum kod naših. Dobra reakcija Bradarića. Perišić, pjaca. Pritišće Perišić Baranova, malo panično reagira. Na trenutak je ovo izgledalo kao krasan slalom pjace, međutim zapeo je na trećoj zastavici, da se tako izrazim. Kovačić pa Kramarić, definitivno kod njih dvojice najčešće lopta, kada je naša reprezentacija u pitanju.
do početka ove utakmice, inače ni jedna ni druga reprezentacija nisu imale onu uobičajenu priliku osjetiti travnjak Le Coq Arene, s obzirom na i dalje, bez obzira što je kalendarski gledano proljeće, vrlo nepovoljne vremenske prilike, ili bolje rečeno neprilike ovdje u Talinu. Teren se čuvao za ovaj dvoboj. Još jednom pokušaj naših da odigraju duplu pas, ali još jednom nema prolaska. Lavangura, Baranova u probleme. Baksalu nije dobro očistio, šteta da Kovačić nije bolje reagirao na njegovo loše ispucavanje. Polovica prvog dijela je u ovom trenutku iza nas i dalje stoji ovih 1-0 za Estoniju. Ako ste slučajno zakasnili na sami početak utakmice, onda ste propustili onaj pogodak sa isteka prve minute, pogodak domaćih, kada je Sim Lutz, nakon dosta mlake reakcije naše obrane, postigao svoj drugi pogodak u dresu estonske reprezentacije. Još jednom ste vidjeli Martina Reima. Perišić odmah prema Kramariću. Dobro izgledalo, ali Baranov ipak stigao reagirati. Pjaca poziva naprijed Roga. Još jednom Pjaca. I onda krivo. Kada imao dilemu Bradariću ili Kramariću, pa odigrao između njih dvojice. Mitrović. Ništa od ovoga. Stigao na vrijeme se Pjaca vratiti iz zaleđa. Perišića, onda Vida ispred tenistea izbaci u aut. Vida prvi na lopti, kasnije još naprijed šalje Kovačić. Lopta za naše. Par pogleda dolje prema našoj klupi. Čini se sve vrlo mirno. Čačić u onoj svojoj uobičajenoj poziciji pored same klupe. Tomet je ovo izborio za Estonce. Tomet nije uspio u sredini doći do lopte strijelac Luc, već sada Hrvatska ima priliku organizirati kontranapad. Kramarić daje za Kovačića, naprijed se još nudi Čop, Kovačić ipak ide sam i Plavan odnosi tu loptu za Estonce. I ovo je zaleđe, da je Klatenburg pustio prednost onog trenutka kada je Dmitrijev igrao s loptom. Prednost za naše izgubljena i vraća Klatenburg loptu na mjesto gdje je Anier bio u zaleđu. I se vraćamo na prethodnom napadu domaćih. Sjajna lopta za Perišića, ali ne, ipak zaleđe. Zaleđe, podigao je svoju zastavicu prvi pomoćni Jake Collin. Ali vrlo lijepo je ovo izgledalo. Da, ovo nije dobro ponovljena snimka, ne možemo točno procijeniti ovo zaleđe Perišića. Jasno, vjerujemo sucu Collinu da je bilo, ali je
za malo bilo, to je sigurno, jer zaista onako na prvu je jako dobro izgledala ovo Perišićevo proigravanje iza leđa domaće obrane. Mitrović pokušavaju sada i Estonci više pritisnuti naše. Lešković za Kramarića. Kramarić odmah za Perišića, sada zaleđa nema. Perišić ima dvojicu u sredini, ide na dribling. Perišić, čop! I tamo Kalaste prvi na lopti, pa sada Dmitrijev. Dmitrijev odigrao za Luca, naši su jurnuli prema naprijed, pa ima puno prostora u pozadini Hrvatske. Ali vraća se Rog. Rog i Luc. Rog je, čini mi se, postigni igrao s loptom, tako kaže i Klatenburg. Ubacivanje sa strane za Estoniju. A to je taj trenutak. Rog izbacuje loptu van. Naš napadački trojac dosta mijenja pozicije, sada su Čop i Pjaca zamijenili strane. Pjaca došao desno, ovdje bliže kamerama, Čop otišao na onu dalju lijevu stranu. Kramarića ste vidjeli i na poziciji zadnjeg veznog i na poziciji nekako kreatora. Sada još nekako više gurnut prema naprijed. Perišić isto tako ide vrlo visoko, pa i Rog na ovoj desnoj strani. Za sada još uvijek čekamo onu nekakvu pravu, izrazitu priliku. Nismo je ni sada dobili. Kovačić pokušao pronaći Čopa. Tomet. Kramarić ne može protiv dvojice domaćih. Mec, riskantna lopta. Klavan. Dobar Lešković. Lešković, barem za sada, izgleda nekako mirnije, koncentriranije, sigurnije nego li primjerice Mitrović. Iako Mitrović ima koju utakmicu više u dresu naše reprezentacije, a igrao je u ozbiljnijim utakmicama. Leškovićeva tri dosadašnja nastupa su bili Argentina, Gibraltar i Rusija. Sve prijateljske utakmice, kao i ova protiv Estonije. Dok je Mitrović već imao pravih nastupa, jedno poluvrijeme protiv Kosova nakon ozljede Čorluke, pa onda i puna minutaža protiv Finske i Ukrajine. I sve to je radio gotovo besprijekorno. Protiv Kosova je zabio gol. Protiv Ukrajine, zajedno s Vidom, izgledao vrlo dobro. Na jedna situacija iz drugog dijela kada je ostao za kratak, kada se poskliznuo uz gol out liniju. I sada Mitrović zaradio, izvukao prekršaj Sima Luca. Čop, na kraju pobjednik ovog zračnog dvoboja. Perišić i Kramarić. Kramarić na Čopa. Čop i brani Aksalu. Brani Aksalu, ali evo sada jedan pravi pokušaj Hrvatske. Jedan pravi udarac u okvir domaćeg gola. Koji je natjerao domaćeg vratara Mihkela Aksalua na jednu lijepu paradu. Kramarić svoj dio posla odradio idealno, pogodio, rekao bih, dosta dobro Čopa, koji pak se morao malo izvlačiti, ići u nekakvu stražnju poziciju i dakle, zbog toga je i nedostajalo prave snage na kraju u njegovom završnom udarcu. Ali ovo već nove akcije naših Pjaca za Bradarića, ovaj za Vidu, Perišić. Perišić traži Pjacu i za malo kratak Marko Pjaca. Dobro je sve procijenio, osjetio, pročitao domaći vratar Aksalu.
Mitrović. Sve rješava Lovre Kalinić. Rok se bez problema rješio Luca. Kovačić. Vida. Drže naši. Pokušavaju držati što viši tempo, što više napadati, što više pritiskati, ali naravno dolazi u tome i do pogrešaka poput ove Perišićeve. Na klupi kod naših, osim rezervnog vratara Livakovića, su još jedva i Ćorić, Baden i Pivarić. Ponovno kao u Belfastu, ekspedicija sa 16 igrača, tako da se mogu zadovoljiti na pravila u maksimalno 6 promjena. Još jedno dobro ubacivanje Perišića, Rog. Nije osjetio Kovačića na povratnoj lopti, a na kraju ipak bio jedan dribling previše. Van od Dmitrijeva, će ponovno lopta za naše nogometaše. Još jednog Kramarića, skroz u pozadini, dolasku po loptu. Radarić. Kovačić se natrag do Leškovića i Mitrovića. Čačić dolje prva, barem što sam ja primijetio, nervozna reakcija. On ipak nije baš zadovoljan sa ovim odigravanjima u posljednjoj liniji. Traži da ta lopta ide što prije prema naprijed, prema domaćem kaznenom prostoru. Kovačić griješi. Ponovno je Estoncima prilike za kontranapad. Tomet želi to riješiti 1-1 protiv Vide. Tomet za Anijera. Anijer je u zaleđu. Mitrović na vrijeme izašao, na vrijeme napravio korak naprijed. Brojim 8, Henry Anijer, da vidimo. Da, sve ispravno. Je jedan od četvorice domaćih reprezentativaca koji igraju na otoku, odnosno jedan od dvojice koji igraju u škotskoj ligi. Inverness je od siječnja njegov klub. To mu je drugi puta u karijeri da igra u Škotskoj. Kovačić, Pjaca. Pjaca u prevelikoj gužvi. Dmitrijev sada u problemima. Sada ga pritišće Čop. Perišić pritišće Tenistea. Čop. Vida što brže vraća loptu u igru. Kovačić pa Bradarić. Još jednom Kovačić. Idu u sredinu i Čop i Perišić, što jasno otvara stranu za Vidu. Kovačić. Ovakav način igre je igra koju najčešće koriste Estonci, zbog tog svojeg jasno manjka kvalitete, većinom prisiljeni se braniti, jer kažem, njihov novi izbornik Martin Lehn pokušava ipak od njih napraviti reprezentaciju koja može nešto više od toga, koja neće samo parkirati autobus pred kazneni prostor, nego nešto odigrati prema naprijed. Primjećuju se i ti neki automatizmi, mehanizmi u njihovoj igri, traženje tog jednog određenog sustava. Ali govorim to iz razloga što ovaj stalni pritisak naših nastoji nije nešto što će pretjerano zabrinjavati Estonce, s obzirom da oni najčešće i drže tu svoju organiziranu obranu, svoj organizirani obrambeni blok pod vodstvom Ragnara Klavana. Jaca ništa od ovoga. Svaki put kad naši idu u sredinu, kada guraju to
da nekog igrača koji se pojavi tu u središnjoj poziciji na vrhu 16-terca bez problema to rješava Estonci. Ono gdje prostora ima i gdje su ga naši pronalazili, to je na ovim bočnim pozicijama. Dakle, i došao onaj jako dobar ubačaj Perišića za Duju Čopa. Radarić ide na stranu, ide na Perišića. Kramarić. Kramarić, Perišić, Perišić u zaleđu. Perišić u zaleđu, tako da ništa od ovoga. Ništa od ovoga, ostaje dalje prednost za Estoniju, da vidimo. Da. Sve ispravno, ovdje kamera puno bolje postavljena nego li ono je u prvoj situaciji kada je bilo Perišićevo zaleđe. Još tamo negdje oko 20. minute domaći izbornik Martin Reim poslao prvu trojicu igrača na zagrijavanje. Sada su tamo još dvojica, ali mislim da tu nije nekakva najava promjena, koliko želja vjerojatno da igrači ostanu spremni i zagrijani za ulazak. I ponavljam, zaista vrlo, vrlo hladno u Talinu. Jedan stupanj je bio na samom početku utakmice. Da onaj sami nekakav osjećaj hladnoće još i veći, odnosno još je niža temperatura od toga, jer to je stalno puše nekakav ledeni sjeverac. Kod naših možemo primijetiti da su dvojica nešto hrabriji kod ostalih, jer kapetan Perišić i Filip Bradarić su se odlučili ipak za majice samo s kratkim rukavima. Ostala ova osmorica u podu ima još jednu dodatnu majicu dugih rukava. Ali nije im definitivno bilo lako sa onih naših lijepih, ugodnih, prosjetnih temperatura doći na ove estonske. Vidimo Kovačića. Perišić. Perišić rukavo. Zvoljava tamo Baranov da to prođe, pa ide sada Kovačić. Kovačić izgubio loptu, vidi je Perišić i Perišić žestoko, snažno, silovito, ali pogađa samo vanjski dio mreže. 31. minuta, Čop, 40. A sada Perišić. To su mi za sada barem izgledale kao najozbiljnije prijetnje naših, iako na kraju i nije baš toliko blizu bilo. Previše snage je dao ovaj udarac Perišić. Odmah se tamo ispričao dvojicu koji je u sredini čekao priliku. Manijer bježi Leškoviću, ide Kalinić sa gola i lijepo je to procijenio Kalinić. Kalinić sa ovim ispucavanjem loptu poslao na obližnju željezničku prugu preko cijelih tribina stadiona. Kalinić sada sjajna obrana i ništa! Ništa! Kakva sada šansa za Estonce. Tomet je imao dvije prilike. Kalinić sjajno reagirao na prvoj situaciji. Da vidimo još jednom. Luc je ubacio. Sjajan skok Tometa. Refleksna obrana onako Kalinića u ovoj drugoj situaciji. Skoro da je Vida zabio autogol, velika, velika prijetnja Estonaca koji eto još jednom pokazuju da definitivno mogu odigrati prema naprijed, da definitivno mogu biti opasni po naš gol. Ove prve minute nekako su im udarne, ona prva, baš prva utakmica i ova 41. U oba slučaja je Luc bio u igri, onom prvom je bio i strijelac, ovdje je vrlo lijepo bacio za Tometa koji je to iz dva zicera, definitivno možemo ih nazvati zicerima, nije uspio zabiti novi gol za Estoniju, ali sada Perišić juri tamo, Perišić, dvojica domaćih pored njega, bilo je tamo nešto i povlačenja i zato sada Perišić reagira prema Klatenburgu, ali ništa nije svirano, igra se dalje, šteta, ovo je izgledalo više obećavajuće nego li što je završilo na kraju za našu reprezentaciju.
sezoni, dobro, ne možemo sad biti pretjerano nezadovoljni s obzirom da znamo kako je to malo čas izgledalo pred našim golom. Čop se probija kroz dvojicu, trojicu, ide li ova lopta van stadiona? Ne, ali ostaje na tribinama. Vida. Amarić traži Perišića, to je taj njegov dobar skok, ali opet i ne može iz ovakve pozicije. Martin Rein pokazuje dolje svojem vrataru, Mihkelu Aksalu, da pričeka, da polako vrati tu loptu u igru. Kramarić. Činilo da je izgubio loptu, ne kaže Klatenburg, da je Kalaste napravio prekršaj. Kovačić. Bradarić. Naprijed, u nadi da Anjer može nešto napraviti protiv Leškovića i Mitrovića, ali ništa od toga. Rog. Rog srušen. Kalaste radi još jedan prekršaj. Naša lijeva strana, na kojoj su najviše bili Perišić i Pjaca zajedno, gdje se Pjaca sad i vratio, puno opasnija, puno primjetnija u igri nego li ova desna, na kojoj su Rog i Čop, što je i razumljivo, rekao bih. Krasno, sada Anjer odigrao ovo za Tometa, Perišić se vraća, zatvara. Nema prolaza za Estonce. Kovačić. Dmitrijev. Dmitrijev gurnuo prema Lucu. Tomet, Kalinić siguran. Anjer. Čeka ga tamo Tomet, ali Anjer ide sam. Onda upada u probleme. Uzimamo naše lopte i radi estonski napadač prekršaj. 26 smo inače godina. Osim tih škotskih avantura, igrao i u drugoj njemačkoj ligi, Anjer, i u švedskoj, norveškoj. Čak tada sezone bio i u mladom momčadi Sampdorije. Ovdje će biti prvi žuti karton. Tamo u trenutku kada smo ulazili u sudačku nadoknadu, a jednu minutu ovdje dodao Klatenburg. Baranov, prvi igrač koji je opometnut na današnjem dvoboju. Da, punu opremu ima Mark Klatenburg, obilježio tamo mjesto za loptu, obilježit će i željeni položaj živog zida u kojeg Aksalu šalje dvojicu, Anjera i Tometa. Puno naših u kaznenom prostoru, van njega ostaju samo Bradarić, Rog, Kovačić, te jasno izvođač Kramarić. Kramarić, oštra lopta, je uspio do nje Perišić, prvi je s brojem 19, na njoj je bio Kalaste, ima još dovoljno vremena da Kramarić izvede ovaj udarac iz kuta, odnosno ubacivanje iz kuta. Amarić, Mitrović ide, Mitrović brani Aksalu, pada tamo naš jedan igrač, bio je to Lešković i Klatenburg pokazuje sada na centar, što znači da je
kraj prvog poluvremena, ovih 46, odnosno malo i više još minuta. Ovdje na Lecoq areni u Talinu je završeno, završava prvo poluvrijeme sa prednošću estonske reprezentacije koja vodi 1-0 onim Lucovim pogotkom iz prve minute, sa samog početka utakmice, s isteka te prve minute. Šokantan početak za naše, početak od kojeg se naši jedno vrijeme nisu baš oporavili, međutim očekivano, jasno, sami posjed lopte je bio kod naših, tu Hrvatska ima premoć i bez pogleda na statistiku, to je odmah jasno, ali kažem, to je bilo i očekivano, neočekivano je bilo to da Hrvatska tako primi taj rani pogodak. Domaćini su imali još jednu sjajnu šansu, ona je ona situacija kada je Tomet u 41. je imao dva zicera pred našim golom. Što se tiče hrvatskih prilika, Čop u 31. nakon onog ubacivanja Perišića, kada je Aksalu lijepom paradom obranio, pa Perišićev udarac u 40. i definitivno sada je ovaj Leškovićev udarac glavom u 46. minuti. To su bile one najbolje, najizraženije situacije naše reprezentacije u ovom prvom poluvremenu. Rezultat kojeg nismo željeli, kojeg nismo ni priželjkivali, jasno, ni očekivali, ali takav je. Na odmor se otišlo s ovom prednošću Estonije 1-0. Idemo sada svi malo zajedno predahnuti, pošteni gledatelji, pa za nekih desetak minuta se ponovno javimo iz Talina uoči nastavka ovog prijateljskog susreta Hrvatske i Estonije. Još jednom lijepi pozdrav iz Estonije i Stalina sa Lecoq arene, poštovani gledatelji, gdje se sve polako priprema za nastavak drugog, odnosno za drugo poluvrijeme ovog prijateljskog dvoboja Estonije i Hrvatske. Ako niste bili s nama u prvom dijelu, Estonija vodi, Estonija u prednosti još tamo od prve minute kada je Sim Luc nakon jedne pogreške naše obrane koja je nekako u laganom ritmu mlako ušla u utakmicu, dobio je prvo jedan duel s Mitrovićem, onda je pobjegao Leškoviću koji to nije stigao zatvoriti. Tu su Estonci došli u prednost. Također, ako gledamo od tog trenutka, bliže pogotku je opet bila Estonija, jer one dvije Tometove situacije iz 41. su bile bolje, čišće ako hoćete, nego li ono što su kod nas imali Čop u 31. odnosno Lešković u 46. Evo natrag i Marka Klatenburga u ugodnom razgovoru sa Ivanom Perišićem. Vraćaju se i Estonci. Što smo mogli vidjeti na poluvremenu, odnosno tijekom odmora? Prvu promjenu će napraviti domaćini, mijenjati će vratara, jer pripremao se za ulazak u igru njihov rezervni vratar, moj imenjak Marko Meric, 24-godišnja, koji će očito u nastavku ući umjesto iskusnijeg Mihkela Aksalua. Aksalu koji je vrlo lijepo reagirao one dvije situacije kada su ga naši natjerali na reagiranje. A kod naših nešto malo ozbiljnije su se pripremali Badelj i Pivarić, pa će taj dvojac sa ozbiljnijom pripremom nastaviti od početka drugog dijela. Da, ide tamo Meric na domaći gol. Teniste, Baranov, Klavan i Kalaste, to je četvorka u pozadini za Estoniju koji igra u rasporedu 4-2-3-1. Ispred njih dvojac Dmitrijev i Meric, onda još Tomet, Kate, Luc i u samom vrhu napada brojem 8 Anier za Estoniju. Naši u onom rasporedu 3-4-3. Kalenić na golu, trojka u pozadini, Vida, Lešković i Mitrović. Četvorka u sredini, Rog, Bradarić, Kovačić, Perišić i onda trojac naprijed, Pjaca, Kramarić i Duje Čop. Vida jednim jačim prekršajem nad Tometom otvorio ovaj drugi dio. Još jednom napominjem, ukupno 9. međusobni dvoboj naše i estonske reprezentacije. Za sada 6 pobjeda Hrvatske, 2 remija, uz gol razliku 16-2.
peti dolazak naših ovdje u Tallinn. Posljednji puta kad smo igrali u Estoniji završilo je bez pogodaka 0-0. Od ovih današnjih reprezentativaca tada su igrali Vida i to punu minutažu, 90 minuta, te Baden koji je odigrao 88 minuta. Kramarić bio u zaleđu, nažalost. A baš posljednji put kada su igrali Hrvatska i Estonija, to je bilo 2012. u Puli, tada su naši stavili sa 3-1. Čorluka, Kalinić i Vukojević su bili strelci za našu reprezentaciju. Igrali su tada opet Vida i Badelj, ali igrao i Perišić u prvih 11. Zanimljivo, današnji pomoćni trener Joe Šimunić je na poluvremenu ušao umjesto Gordona Schildenfelda. Vida nespretno igrao rukom. Ponovno naši baš i ne ulaze na 100% u utakmicu, ali dobro, sada je samo jedna bezaznena pogreška. Isto nadamo se da će biti bezaznena. I nakon ovog slobodnog udarca za Estoniju, koji će izvesti Tomet. Je ovo preskočilo, Kalinić na kraju brani, ovo je bio udarac Kalastea. Nastavlja se napad Estonaca, Anier protiv Pjace. Anier i dalje, na kraju kaže Klatenburg da je lopta za našu reprezentaciju, 42-godišnji Klatenburg. Jedina utakmica od 2017. koju je sudio, bio je dvoboj. Onih velikih natjecanja bio je dvoboj Borussia Mönchengladbach i Schalke. Evo te situacije gdje je ponovno bilo dosta nespretnosti i neodlučnosti u našoj obrani. Čop. Rog, Kramarić, već odmah daje za Kovačića, otvara se ovdje Perišić, išao je prema njemu Kovačić, ali stigao je tamo reagirati, uklizati. Je vrlo mobilni Janar Tomet. Vida. Vida, Tomet ga povlači i Klatenburg sada svira prekršaj. Pokazuje Tometu da je primijetio to njegovo povlačenje. Osim Badelja i Pivarića, postoje Čačić tamo na zagrijavanje i Čorića i Jedvaja. Znači sve igrače u podu koje su među rezervama i Rog sada baš onako promašio. Može sigurno bolje od ovoga Marko Rog. Rog koji nam je nekako najsuzdržaniji u našim redovima bio u prvom poluvremenu, najmanje primjetan, ali on igra baš na potpuno, da ne kažem krivo, ali za njega definitivno atipičnoj poziciji. Jasno, nije ni Perišić lijevi bočni, ali opet vični igranju na toj lijevoj strani. Posebno kada je to ovako jednoj potpuno napadačkoj varijanti. Čop. Uspio borbenošću ovu loptu ostaviti u hrvatskom posjedu. Još jednom Čop. Čop. Išao tamo Dmitrijev, ali je išao na loptu. Ostaje lopta za Estoniju. Napadački izlet Vide, nudi mu se i Perišić. Opet se dosta usporila ta akcija naših. Kovačić. Bradarić. Još jedno Kovačić. Vida. Perišić. Prvog dodira s loptom rezervnog domaćeg vratara.
Marka Merica. Meric koji također kao i prvi vratar Aksalu brani u Finskoj. To je od početka ove kalendarske godine. Već je prije toga imao nešto međunarodnog iskustva jer je 3 godine proveo u Nizozemskoj. Sa Vitezeom, ali samo 3 utakmice nastupio te 3 nizozemske godine. Još tamo 2010. kao junior sa nepunih 18 godina je debitirao u reprezentaciji Meric, ali isto je to bio jedan prijateljski dvoboj. Nakon toga ipak ostao u onoj reprezentaciji do 21. godine. Sad je malo Lešković vratio Anijeru za onaj prethodni njihov dvoboj. U oba slučaja Klatenburg svirao prekršaj. Još jednom Tomet. Loše. Bon za Perišića, nažalost nije uspio pronaći naprijed Kramarića. Ponovno Kalinić ide iz gola i ponovno miran i siguran. Vida pod pritiskom, još jednom Anijer radi prekršaj. E sad malo i nervoze na terenu. Klatenburg isto tako ukazuje Anijeru da su to 2 prekršaja za redom i kaže no more, nema više. Bradarić. Lijepo kroz noge Lucu za potpuno slobodnog Mitrovića. Evo Roga, skroz na out liniji Rog. Ponovno ulazak u sredinu, a tamo već dobro znamo zgusnuto od strane Estonaca. Prevelika gužva, nema prolaska, nema sada ni po boku jer Griješić. Spomenuo sam ranije onu utakmicu u Belfastu gdje, kažem, bila dosta slična situacija. 7 ovih igrača i tamo krenulo u prvih 11. Ali tamo je bio rani pogodak Mandžukića već u 9. minuti, što je jasno usmjerilo utakmicu prema hrvatskoj strani. Kasnije još Šop 34. i Kramarić koji je odlično igrao tu utakmicu je zabio u drugom dijelu u 67. Ovdje drugačija priča, ovdje je protivnik zabio rani pogodak i to vrlo, vrlo rani pogodak. I od tada naši u stalnim traženjima, pokušajima, ali na kraju ipak i na mukama, da uzvrate na taj pogodak domaćih iz 1. minute. Na poluvremenu, inače, ne mogu reći oduševljenje među estonskim kolegama ovdje na Lekok areni, ali poprilično zadovoljstvo s tim kako je njihova reprezentacija igrala. Posebno, kažu, ih veseli ta činjenica da ulazak ovih 5 novih igrača, a to su redom sve mlađi igrači. I to je ono što ih zapravo najviše čini sretnima, jer od ove petorice koji nisu u sastavu, igrali su na Cipru, Vasiljev ima 32, Kruglov također 32, onaj drugi Dmitrov, Dmitrijev, Aleksandar ima 35, a ovi igrači koji igraju poput Tometa i Luca su mlađi od njih. Riješi sada Bradarić. Ali pogreškom uzvraćaju i domaći. Tomet predaje loptu našima. Badelj i Piberić su dolje uz out liniju, spremni za ulazak prvom prilikom. Perišić, ponovno čim se ide u sredinu, prolaza nema. Kramarić za Perišića.
Prema njemu Dmitrijev, Perišić još jednom prolazi dribling, čop, ponovno čop leđima okrenut golu, ponovno bez mogućnosti za pravi udarac. Da vidimo, ide li se sada na tu promjenu. E, kaže Čačić da želi još malo pričekati sa trenutkom kojim će se napraviti ta promjena. Onda dalje Badelj i Pivareć odrađuju još dodatne sprinteve kako bi zadržali radnu temperaturu. Kovačić pušta Klatenburg da se igra dalje, dva jača duela. E, sada idu ove promjene kod naših. Badelj ulazi umjesto Bradarića. To je očekivano, to je ta ista pozicija. 58. minuta, trenutak kada će Milan Badelj upisati svoj 39. odnosno, ispričavam se, 31. nastup za našu reprezentaciju. A ide u igru i Pivarić, to smo već ranije znali, ali ide u igru umjesto Marka Roga. 58. minuta i tu ćemo zapisati. Rog i Bradarić iz igre, Badelj i Pivarić u igru. Pojačana Hrvatska, jasno, jer Bradarić i Badelj su članovi onih idealnih Čačićevih 11, ali Hrvatska koja će sada igrati u drugačijem rasporedu, to je odmah jasno, ide se sa onom postavom četvoricom u posljednjem redu. Pivarić jasno ide na svoju poziciju lijevog branića, Vida je otišao tamo na desnu stranu, mjesto koje on najčešće igrao na svojim reprezentativnim početcima, ali dosta često u redovima Kijevskog Dinama. Tu je vjerojatno za očekivati u nastavku utakmice da pak njega zamijeni Dean Jedvaj. Perišić ostaje na lijevoj strani, ali sigurno će dobiti sada još više slobode, krenuti prema naprijed, pjaca desno i naprijed Kramarić i čop. To bi sada bio nekakav raspored naših od 4-4-2. Što je također jedan taktički raspored, odnosno taktička ideja, zamisao koja izgleda vrlo zanimljivo za našu reprezentaciju s obzirom na taj potencijal po bočnim pozicijama kojeg imamo u Perišiću i Pjaci, pa i Mandžukiću koji je to sve više igra na toj lijevoj strani. Onda opet Mandžukić može naprijed igrati u onoj idealnoj postavi sa, u toj situaciji ako Hrvatska igra 4-4-2 sa Kalinićem, ali tu se ne smije zaboraviti jasno na Andreja Kramarića. Sve to još jedan put govori i pokazuje i dokazuje da Ante Čačić u ovom trenutku ima zaista izvanredan izbor reprezentativaca. Hrvatska u ovom trenutku definitivno može sastaviti dvije vrlo, vrlo snažne 11-orice. Pitanje je samo jasno kako to na pravi način rasporediti, raspodijeliti, zamiješati karte i onda dobiti jednu pravu dobitnu recepturu. To je jasno na Čačiću da napravi. Prvi dodir s loptom Milana Badelja. Pivarić, sat vremena igre iza nas i dalje ovih 1-0. Evo vidjeti mogu li ove dvije promjene donijeti napredak, pomak u igri Hrvatske. Čop krasno prema Kramariću, ali ipak malo prebrza lopta, još imala ona i Efe da ide prema vrataru. Tako da je i tu u prednosti bio Meric, na kraju uspješno za Estonce uspio riješiti ovu situaciju. Širi ruke Perišić. Kazuje Kaliniću da je već bio u punom sprintu, spreman na njegovo ispucavanje. Kaz
ozbiljna lopta za Kalinića. Ponavljam, daleko od idealnog je stanje ovog travnjaka na Lecoq Areni. Još je išlo na njegovu slabiju desnu nogu. Uspio se nekako snaći. Da. Mitrović. Pjaca. Čak četvorica su tu oko Marka Pjace i dalje u trkačkom dijelu. Ne padaju ništa, ne gube Estonci. Ovo nije dobro, ovo nije dobro, ovo nije dobro. Odmah tamo reagiraju dva naša igrača i Vida i Badelj odmah pokazuju da mora ući unutra liječnička pomoć. Da vidimo samo što se tu točno dogodilo Pjaci. Je li ga tu nagazio netko od Estonaca ili... A, nažalost, nije došlo do nekotičnog gaženja, nego jednostavno ovdje krivi korak Marka Pjace. Nekako mu se čudno okrenula noga i... ovdje se sada bojim najgoreg, ovdje se bojim velikih problema za Marka Pjacu i ova njegova reakcija izgleda dosta, dosta loše. Ovo stalno držanje za glavu ili je samo, ako ćemo se nadati, najbolje mu se malo tu preplašio Pjaca nakon prve reakcije. Da vidimo još jednom i ovdje. Da, tu je nekako koljeno se okrenulo, popustilo i naši tamo pokazuju da moraju unutra i nosila, da neće moći Pjaca sam s terena. I ovo je sada najgori mogući rasplet, rezultat na stranu, igra na stranu, sve na stranu, ali najgore što se može dogoditi u ovakvoj jednoj utakmici, u ovakvom jednom susretu, je da se netko ozlijedi. Onda još kad je to igrač koji se taman vratio iz ozljede, iz problema koja je imao, Klatenburg ovdje mislim da uvjerava sve redom da nije tu bilo nikakvog kontakta, da nema govora o tome da je Pjacu netko od Estonaca ozlijedio i definitivno nije. Vidjeli smo sada već dovoljno puta ovu situaciju ponovljenim snimkama, ali nažalost ništa to ne mijenja. Ovo su veliki, veliki problemi za Marka Pjacu. Pokazuje tamo naš liječnik naše reprezentacije, dr. Bahtijarević, ovim mladićima da mogu odmah tu spustiti Pjacu. Će on tu nastaviti sa ukazivanjem pomoći. Mi se samo nadamo da ipak nije tako loše kao što je na prvu izgledalo. Ovdje već četvrta sutkinja pokazuje da će Ante Ćorić ući u igru umjesto Marka Pjace. Pjaca se ustao uz pomoć liječnika i fizioterapeuta, polako sada odlazi. Opet kažem, nadam se da nije ono najgore, da nešto nije unutra puklo, da je možda samo nekako istegnuće. To je u ovom trenutku najbolja moguća varijanta, mada ni to nije dobra varijanta. Prava šteta za Marka Pjacu, jer kažem, taman se oporavio, taman se vratio, taman je došlo do jednog zamaha u njegovoj igri ponovno. Ove kvalifikacije je ušao sa 80 minuta protiv Turske, pa onda došla ta ozljeda zbog koje je propustio one utakmice koje su uslijedile protiv Ukrajine, je ostao na klupi. A što se tiče klupske scene, 7 zastupnih nastupa ima u dresu Juventusa, 2 puta u onim utakmicama osmine finala protiv Porta gdje je zabio gol. Tih 7 utakmica, 3 puta je bio i starter. Znači, išlo je prema najbolje mogućem za Pjacu. To definitivno je baš onako jedna uzlazna putanja njegove forme i žalost da se dogodi ovako nešto. Možemo se samo nadati da neće biti nekakvi veliki, veliki problemi sa ovim njegovim desnim koljenom. Ćorić je već
ušao unutra. Dosta sada ili sve više i nervoze kod naših. Perišić se ovdje naljutio na Pivarića. Alešković ima još jedan hrvački ogled protiv Anijera. A Hrvan je jedan od jakih estonskih sportova, tako da je Anijer ovdje bolje prošao, više izvukao. Izvukao je žuti karton za Leškovića, koji tako nakon Baranova iz prvog dijela postaje drugi igrač s opomenom na današnjem dvoboju. Vida prvi na lopti, Čorića. Čorić pa čop. Stiže se tamo vratiti Matijas Kate. Badelj. Ostavljamo samo za Kejta i Meca. Kalaste. Dobio loptu Anijer. Hrvatsku spašava Kovačić, pa ide dalje Pivarić prema Kramariću. Skroz na drugu stranu naši za Vidu i Čorića. Kovačić. Pivarić. Perišić ušao sam to riješiti sa minijaturom, ali nije prošlo. Ostaje ipak lopta za naše. Kalaste na trenutak bez pravog rješenja. Nije prošao pokušaj Anijera. Živakno je dolje i na estonskoj klupi. Domaćini će također mijenjati. Naših su još samo Jedva i Livaković ostali na klupi. Obojica u ovom trenutku na zagrijavanju. Kod domaćih se Zenjov sprema za ulazak u igru. Napadač. Zaleđe, zaleđe. Alan je išao tamo na stranu gdje su bili i Anijer i Luc, ali nijedan i drugi nisu na vrijeme izašli iz zaleđa. I evo sada prve promjene. Da, mijenja napadača za napadača. Domaći trener, odnosno domaći izbornik Martin Reim. Ide Anijer van, Anijer koji je dosta radio, dosta se trudio ovih 70 minuta. Imao je par žešćih okršaja s našim stoperima, ponajprije sa Leškovićem. A ulazi Sergej Zenjov, 56. nastup za ovog 27-godišnjaka, koji u ovom trenutku igra u Azerbajdžanu, u Kabali. Suigrač sa našim Filipom Ozobićem. 10 pogodaka do sada ima u dresu estonske reprezentacije. I on inače njihov prvi napadač. Baranov. Lešković čisti ispred Zenjova, koji ide do kraja pritisnuti Kalinića. Kalinić mirno. Pivarić je ranije mislio da ta lopta ide van, a stigao je do nje estonski igrač. I na kraju cijele priče, udarca iz kuta za domaće, izborio ga je Tomet. Thank you.
izašlo van. Međutim, bit će novi korner za Estoniju, jer očito je tamo Čop posljednji igrao s loptom. Gledam dolje prema našoj klupi, jer na nju se vratio Zoran Bahtijarević, liječnik naše reprezentacije. Međutim, nije bilo nikakve komunikacije između njega i Čačića. Sasvim prošla opasnost. Pivarić, prekršaj na Pivariću, pušta Klatenburg da se igra dalje. Ispred Ćorića je stigao reagirati Teniste. Vida. Navarić, Teniste prvi na lopti. Na Bade. Ništa na Bade na lopte. Mitrović, mirno, sigurno, Matej Mitrović, Badelj. Ideja je bila pronaći Perišića, pronašao Baranova. Ćorić, Perišić. Teška, prebrza lopta za Duju Čopa. Traži Čačić dolje od svojih igrača da se malo dignu, da izađu iz ovog jednog negativnog trenutka ili negativne faze u kojoj su upali, a upali su definitivno u nju tamo od onog trenutka kada se Pjaca ozlijedio. Ucivanje Luca. Lagani plijen za visokog Lovru Kalinića. Ćorić. Puno odbijanaca. Šteta da Čop nije stigao do ove lopte prije Klavana. Evo Kovačića. Vida ima potpuno slobodnu stranu. Sjajno ga je vidio Kovačić. Stiže se već vratiti Luc, zatvoriti taj prostor. Kramarić. Još jednom se Kramarić izaći, još jednom pokušava sudjelovati u igri naše reprezentacije. Pa Kovačić, Kovačić, Baranov. I na kraju rješavaju ovaj problem za Estonce, Baranov i Meric. Ulaskom Ćorića naši su ponovno promijenili raspored. To je sada onih, nazovimo ih, klasičnih Čačićevih 4-2-3-1. Gdje Ćorić igra iza Kramarića, Čop desno, Perišić lijevo. Perišić koji ne prolazi Teniste, a pa Baranov griješi, ali popravlja sve Mec. Još jednom dobar Lešković. Čišćenje Lovre Kalinića. Rješi Teniste, Kramarić gura za Pivarića. Pivarić prema Ćoriću. Ali zatvara leđa Klavanu, gdje bi branić domaših Ken Kalaste. Perišić u žestokom dvoboju sa Artjomom Dmitrijevim, koji definitivno nije nalikovao na prijateljsko odmjeravanje snaga. Ide nova promjena kod domaćih. Ovo Vasiljeva, to je taj igrač kojega sam toliko hvalio. Čačić poziva kapetana Perišića, više onako da mu možda i pruži nekakvu utjehu ili da ga malo... smiri, s obzirom da osjetio jednu određenu nervozu kod njega. Vasiljev ide u igru umjesto Tometa. Vasiljev, čuli ste, na oduševljenje domaćih navijača. Nije ni čudo, s obzirom da, opet ponavljam, igra čovjek zaista u sjajnoj formi ove sezone. Konstantin Vasiljev, inače 32 godine ima.
tri godine igrao u Sloveniji za Lendavu i Celje, pa onda otišao u Rusiju, iz te Rusije Vasilje 2015. otišao u Jagielloniju, kažem, vodeću momčad poljskog prvenstva za koju sjajno igra ove sezone. 13 pogodaka i 14 asistencija u 25 nastupa sa Robakom iz Bjelicinog Leka, dijeli mjesto prvog strijelca poljskog prvenstva. Ulazak njega i Zenjova, dokaz da Reim definitivno želi dobiti ovu utakmicu, što ne treba ni čuditi, s obzirom da mu se prilika ukazala i da je njegova momčad i dalje u prednosti. Ovo je sada već po odmakloj fazi utakmice. Izgubio je Kalaste malo Kramarića. Kramarić, ali nema pravog udarca. Vasiljev je kod onoćeg otišao skroz naprijed. Zenjov ovdje na desnu stranu, mada će taj dvojac dosta mijenjati svoje pozicije. Barem tako obično rade. Kod naših, nažalost, u nastavku bez nekih obećavajućih situacija, bez nekih pravih akcija, pravih prijetnji za domaćeg vratara, to je od početka nastavka Meric, koji je zamijenio Aksalova, koji je počeo utakmicu. Jedino čega se možemo sjetiti je, nažalost, ona situacija sa Markom Pjacom, tako negdje 63. 64. minuta, kada se Pjaca ozlijedio. Morao van iz igre, umjesto njega ušao Ante Ćorić. Ćorić koji je reprezentaciji priključen nakon one utakmice sa Ukrajinom, u trenutku kada je Čačić ostao zbog problema sa ozljedama bez Kalinića i Brozovića, je pozvao Ćorića koji nije bio na onoj početnoj listi za ovu reprezentativnu akciju, već je bio sa mladom reprezentacijom do 21. godine, koja je usput rečeno pobjedila Sloveniju 3-0. Ćorić je zabio jedan od pogodaka na toj utakmici. Pa se jasno onda povuklo ono pitanje predpoziva koji su bili, kako se to kaže, upućeni ili namijenjeni za Pašalića, Andrijaševića i Leovca. Zašto netko od njih nije pozvan? Čačić u posljednje vrijeme sve manje i manje voli da se bilo šta ispituje oko nekih njegovih odluka i mišljenja i razmišljanja. To zapravo i ne bi trebalo biti tako, mora se naviknuti na poveću medijsku i svakako drugu pažnju kada je na mjestu izbornika hrvatske reprezentacije, a što se pitanja tiče, ona se moraju postavljati na ovaj ili onaj način. Vasiljev je odmah opasan po naš gol Konstantin Vasiljev, to je Lešković izbacio van. Nova dobra akcija domaći koji su zaista sve bliže i bliže pobjedi u ovoj utakmici. Prvoj pobjedi, to bi bila definitivno prva pobjeda Stonaca u devetom dvoboju s Hrvatskom. Jer nekih pravih akcija naših u nastavku i dalje nema, niti naznaka da bi se one mogle dogoditi. Stonci sada već drugi, treći put dolaze tu u naš kazneni prostor. Otvorimo loptu Kalaste, Vasiljeva, Vasiljev, Vasiljev i Vasiljev zabija! E, to je ta njegova sjajna golketerska forma, to je
to silno samopouzdanje s kojim Konstantin Vasiljev igra u ovoj sezoni. Erupcija oduševljenja ovdje na Lekok areni u Talinu, jer Estonija je sada u velikoj, velikoj prednosti. Estonija sada je praktično šahmat zadala našoj reprezentaciji. 82. je minuta. Ponovno, nakon jednog mlakog ulaska u duel, kao što je to napravio Mitrović na početku utakmice, ovdje sada Vida izgubio loptu i taj Luc se pretvara u igrača utakmice, jer nakon što je zabio onaj pogodak u prvoj minuti, ovdje je asistirao za Vasiljeva. Imao je dovoljno vremena, mirno odreagirao, podigao glavu, promotrio situaciju, pronašao Vasiljeva. Vasiljev onako malo nogometaški, što bi se reklo, špicom, vrhom kopačke to pogodio pored Kalinića. Već sam rekao, te prve minute su opasne za naše, inspirirajuće za Estonce. 81. minuta, Vasiljev zabija za povećanje estonskog vodstva, a za njega je to, evo, 23. pogodak u 95. nastupu za estonsku reprezentaciju. Rekao sam u prvom dijelu da u svojoj skupini Estonci imaju 4 boda nakon 5 odigranih utakmica. I onaj trojac Belgija, Grčka i BiH su već daleko, daleko odmakli, ali iduće 3 utakmice igraju na domaćem terenu. Prvo im stiže Grčka, pa onda... Odnosno, prvo im stiže Belgija, pa onda Cipar te BiH. Ovo je ponovno dobre njihove akcije. Zenjov, Zenjov i Zenjov zabija! Još jedan pogodak za Estoniju. Još jedna lopta u mreži naše reprezentacije, koja se sada potpuno raspala. To se definitivno moglo primijetiti još tamo od onog trenutka kada se Pjaca ozlijedio. Tu je počela baš onako žestoko silazna putanja u igri naše reprezentacije, gdje nije više bilo nikakvih akcija, gdje se samo nervoza povećavala, a sa ovim ulaskom dvojice njihovih pravih napadača, dvojice članova početne postave kod Estonaca, ulaskom prvo Zenjova, sada i Vasiljeva, tu su se dodatno ne samo ohrabrili, nego i osnažili Estonci. Evo sada unutar 3 minute postižu 2 pogotka. Prvo Vasiljev, nakon toga i Zenjov uspijevaju sladati lovru Kalinića i Estonija dolazi do prednosti od 3-0. Estonija će jasno pobijediti u ovoj utakmici. Ako je bilo nekakve sumnje tamo kada je bilo 2-0, ovdje je 3-0, sve je apsolutno jasno, nije baš 4-0, malo su se ovdje Estonci požurili. Nakon ovog trećeg pogotka Estonaca, naši su inače napravili još jednu promjenu. Jedvaj koji se zagrijava cijelo drugo, praktično cijelo drugo poluvrijeme, je ušao umjesto Vide, koji je odigrao više od očekivanog, jer takav nekakav dogovor i plan nije bio. Kod Estonaca promjena u kojoj s brojem 3 Karl Moll ulazi mjesto Tenistea, a Učić je sa brojem 13 Ilja Antonov. Za Mola 4. za Antonova 31. nastup za reprezentaciju. Ponovno na istim pozicijama mijenja estonski izbornik. Moll ide na desnog branića, Antonov ide tamo na mjesto zadnjeg veznog, u društvu Mecu, Kramarić, Ćorić. Mec daleko, daleko naprijed, samo to žele sada Estonci, da ta lopta ode što dalje od njihovog gola.
Biće ovo i prvi poraz u 90 minuta Ante Čačića. Dosta se pričalo nakon onog slavlja protiv Ukrajine i o tom njegovom učinku. Onaj postotak pobjeda mu je došao skoro do 70%, pa je po tome do ove utakmice bio najuspješniji od svih dosadašnjih hrvatskih izbornika. Jako jasno, neki su imali daleko veći broj utakmica od njega, odnosno daleko veći uzorak. Znao je sam često spomenuti da u 90 minuta nije poražen, jer onaj poraz od Portugala jasno došao tamo pred kraj produžetaka. Dva poraza na China Cupu su došla nakon udaraca s bijele točke, kada je nakon 90 minuta bilo izjednačeno. Vidimo ovu akciju naših, Perišić u sredinu, Čopra nije uspio zabiti, Čorić isto dva puta u posljednji trenutak čiste Estonci. Nastavlja se ova sjajna, ali doista sjajna utakmica za Estoniju. To je jednostavno tako, kad vas ide, onda vas ide na svim planovima i na jednoj i na drugoj strani. Nevjerojatno što sada Čop i Čorić nisu uspjeli pretvoriti u barem počasni pogodak za naše. Kovačić, i on pokušava, ali bez prave snage u tom njegovom udarcu, bez prave opasnosti za Merica. Da vidimo još jednom, Perišić je to gurno u sredinu. Čop, prvo je Meric obranio refleksno, drugo rekao bih slučajno, i onda još Baranov je to raščistio i ništa od ove situacije za našu reprezentaciju. Pivarić. Vidi se Kramarić traži loptu, previše malo je to u stranu otišlo, ali opet Kramarić izvlači zapravo najviše što je mogao iz ove situacije. Prvi tamo prema Kovačić, hoće li nešto na brzinu odigrati, pak se ide na klasični udarac iz kuta. Perišić, i ovo je Estonci rješavaju i zaustavljaju. Prvo malo Kalaste, a onda i do kraja Meric. Badelj prema Perišiću, Perišić sjajno primio, ali ni on to ne može na kraju dovršiti, ni on ne može ovu akciju završiti. I, kažem, barem počasnim pogotkom za Hrvatsku, Meric i ovo brani. S druge strane ponovno prijeti Zenjov. Zenjov. Kirao Mitrović. Klavan. Još jednu minutu je ovdje dodao Klanteburg. Antonov, i on sada pokušava zaprijetiti Kaliniću. Biće to udarac iz kuta za Estoniju. Drži se dolje za glavu. Čupa kosu Mateo Kovačić. Kao da ne može vjerovati što se tu sve izdogađalo u ovom drugom dijelu. Kažem, prvo onaj nesretni trenutak kada se Pjaca ozlijedio. Pokušat ćemo jasno što prije doznati kakva je točno sudbina Marka Pjace nakon toga, onda jasno taj potpuni pad u igri naših i na kraju tri pogotka u mreži Lovre Kalinića. Velika pobjeda za Estoniju, nezgodni poraz za Hrvatsku. Kažem, bez obzira što je to prijateljska utakmica, ali bila je praktično idealna situacija sa ovim učinkom od 13 osvojenih bodova iz 5 nastupa u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo, da nekakva idealna situacija je sada razbijena, završena kako
kako god hoćete, poraz koji se našima nije smio dogoditi, barem ne na ovakav način, a kažem još ono najgore što se nikako nije trebalo dogoditi, ali na što, eto, nažalost, čovjek ne može utjecati, to je ta ozljeda Marka Pjace, za koju samo mogu još jedan put reći da se nadam zaista da nije tako strašno, da nije tako loše, da se tu više radi o jednom šoku koji se je dogodio nakon toga što mu se koljeno tako nezgodno okrenulo, međutim da nije dobro, da nije lijepo izgledalo, to definitivno nije. Estonci zasluženo pobjedili, definitivno su ozbiljnije ušli u ovu utakmicu, jače ušli u ovu utakmicu, nekako za nju bili pripremljeniji i ono otvaranje jasno usmjerilo sami taj dvoboj u njihovu korist, na njihovu stranu, taj rani pogodak Luca već tamo na isteku prve minute, onda u nastavku, kažem, prvo dolazi ta ozljeda Marka Pjace nakon koje se dogodio potpuni pad u igri naše reprezentacije i onda u samoj završnici još dva pogotka domaćih igrača. U 81. zabio Vasiljev, u 84. Zenjov. Lijepo da su naši bez obzira na ovaj poraz otišli tamo pozdraviti ove navijače koji su došli na utakmicu u Talinu. Domaćini pak kreću već sa velikim, velikim slavljem koje će ovdje sigurno potrajati. Ja ću se od vas oprostiti, poštene gledatelji, eto, nije dobro prošlo za naše, ali nadam se da ste ipak našli nešto dobro na ovom našem prijenosu. Estonija je pobjedila Hrvatsku 3-0, toliko je stali na nekog idućeg druženja, lijepi vam pozdrav.